Jesi li ti čuo da je umro Đuro? Đuro? Kako je Đuro? Pa Đuro Ivankin. A, Đuđuka, šla, šlag. Au, ja, znači, Đuđuro ti tikno. Ja, u, pa moram ići ženi izjaviti sa učešće, su sunce ti poljubim. Bio duduša, Đuđuka, stvarno duduša. Onda, sjećaš ono kad sam ga ja ono čuo, kad ti išla nešto u ugrad, pa ja njega ranim. A on usisava ranu, ko kraher usisivač prašinu. Pa sjećam se onda isto ono kad je moju jelku i neđnu mi milku uvatio za gustu. Bože, komšija... Kad je to bilo? Ja ne znam za to. Šta ti to pišeš, Čeda? Pišem govor. Šta? Opet imaš sastanak u mjesnoj zajednici? Nije ženska glavo. To je kome moretitivni govor, razumiješ? Ma kakav ti je to govor? Kome moretitivni govor? Oproštaj mi za komšiju Đuru. Neka ti je vječna slava i hvala. Hvala, i tebi nek s jednom završio i oda po. Nete tužni skupe. Kupili smo se ovdje u velikom broju da nam je vječni počinak ispratimo našeg Đuru. Sjećat ćemo te se kako si na svojoj tatarasi, svoje kuće, na koji se zerećen i skobečen se sjedio u kolkolicima i gledao kako prolazimo. Možda bi ti nama nešto i rekao. Možda bi nam i majku osovo i rukom priprijetio dok preko živice gledamo tvoju Ivanku kako nagužena preplijeve luk, ali ni nisi mu mogo jer si bio šlogiran, pa ti tako i dobi nadimak u seselu Đuđuro kratki sa šlašlagom. Ljudi, moramo vaditi Đuđuru.